Jeste li dokumentaciju o kreditnim plasmanima preuzimali i prije izdavanja naloga o vještačenju? Ne. Možete li reći da li ste prilikom takozvanih konzultacija u USKOK-u dobivali i uzimali ikakvu dokumentaciju vezano za ovo vještačenje? Sad nisam vas pratila jer gledam znakove između branitelja i... Da li se može reći da li je prilikom takozvanih konzultacija u USKOK-u dobivao i uzimao bilo kakvu dokumentaciju vezano za ovo vještačenje, odnosno ovaj postup? Da, dobili smo, tražili smo, ne znam, najprej smo razmislili pa smo tražili zadnji nalaz HNB-a, koliko se sjećam, pa smo... Pitanje je bilo da li od HNB-a dobivao kakvu... Ne, ne, da li je od konzultacija u USKOK-u dobivao... Opet se vraćamo na isto. Mislim da smo od USKOK-a dobili ovaj nalaz HNB-a, mislim da smo tražili, da sam, ili da smo tražili revizorski nalaz. Da li vam je USKOK dao taj revizorski nalaz? Pa, koliko se sjećam, da. Te konzultacije su bile prije izdavanja naloga za vještačenje, je li tako? Da. Samo to. A to smo već utvrdili prošli puta pošte. Da, ali kontradiktorno je danas svjedok izjavio da nije dobivao nikakvu dokumentaciju i niti imao prije naloga za vještačenje. Hvala.